Pa evo, kao što vidite, možete vidjeti sad ipak plamen manji, međutim, vatrogasci će vjerojatno tijekom dana još gasiti cijeli požar, zato što se tamo razputava na različitim etažama, gore arhiva i namještaj i u tom smislu isto tako je bitno da vatrogasci ne dođu u opasnost, tako da se zapravo gasi i iznutra i izvan sa vozilom. Krenuo je požar, znači nešto nakon 11 navečer, još uvijek se ne zna koji je uzrok požara. Postoje neke sumnje, ali očevi će se raditi koji će onda utvrditi točan uzrok požara. Sad treba će vidjeti statičari na kraju da li je konstrukcija koja je armirano-betonska, da li je za rušenje ili će se ići u nekakvu obnovu, ali evo ono što se nadam, s obzirom da će ova zgrada doista izgledati kao ruglo, da će se ono što prije ići u obnovu ili u izgradnju nove. Ono što je bilo vrlo opasno je da kad su ekipe počele se penjati prema gore, gasiti onaj požar pri vrhu zgrade, da se požar počeo pojavljivati na donjim katovima, na 5., 6., čak i u prizemlju, što daje određene sumnje za uzrok požara da bi mogao biti vezan uz instalacije. S obzirom da je gašenje požara naravno prioritet, međutim budući da je dan sjećanja na žrtve Domovinskog rata, odnosno neradni dan, ipak ne očekujemo nikakve veće probleme u prometu, koje ajmo reći sreća u ovoj nesreći.